Večeras u Dnevniku donosimo projekt Recount koji prema riječima rektora Riječkog sveučilišta ulazi u završnu fazu, važan je korak prema otvaranju perspektive cjeloživotnog obrazovanja i korištenja IT tehnologija. Glavni cilj je takvu vrstu obrazovanja u skladu sa europskim trendovima učiniti dostupnu svima. U organizaciji Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i u Rijeci će se, kao i još 6 hrvatskih gradova, održati već tradicionalni sajam poslova. Očekuje se rekordni broj izlagača, posebno iz djelatnosti trgovine, turizma i ugostiteljstva, od kojih će svi zainteresirani moći dobiti korisne informacije o potencijalnom zaposlenju. Jedan od dužih karnevalskih perioda do sada završio je velikom međunarodnom karnevalskom povorkom. Brojnim gledateljima na Korzu, ali i onima koji su diljem svijeta pratili direktni prinos preko interneta, predstavilo se više od 10.000 sudionika povorke u 117 karnevalskih grupa i sa 81 alegorskim kolima. Istarski grad Buzet može se pohvaliti stoljetnom tradicijom proslave maškara. Jučer je i gradom Tartufa zavladalo maškarano ludilo u kojem je sudjelovalo preko 1000 maškara. Poštarija Pul Belega bila je kultno mjesto najviđenijih građana Rijeke, ali i obična puka, a njena dobra duša Beli znao je svakoga svoga gosta i slušati i savjetovati. Nažalost, tabla je skinuta, Beli je u penziji, a generacije novinara, političara, glumaca, sudaca i odvjetnika, tokara i bravara, cijevara i zavarivača, svi koji su u Oštariji Pul Beloga uživali u nepatvorenoj domaćoj otvorenoj atmosferi, sada će morati pronaći neko drugo mjesto za opuštena druženja. Još se ne nazire kraj političkoj agoniji koja u posljednje vrijeme potresa Bošnjačku demokratsku stranku Hrvatske i njeno vodstvo. Na dnevnom su redu tužbe i protutužbe. Do početka iduće turističke sezone u Rovinju bi trebala biti gotova plaža te šetnica koja će se protezati od ACI Marine do ulaska u park šumu Punta Corente. Plan je da cijela ta zona postane turistička perjanica grada Rovinja. Nogometaši Rijeke u 24. kolu Max TV prve lige na krilima izuzetno raspoloženih Šarbinija i Kramarića ostvarili su uvjerljivu domaću sa 4 gola u mreži Splita izraženu pobjedu. Riječane u sljedećem kolu očekuje gostovanje kod posljednje plasiranog hrvatskog dragovoljca. Sveučilište u Rijeci provodi projekt Recount koji se bavi razvojem i implementacijom cjeloživotnog obrazovanja uporabom novih tehnologija. Radi se o jednom projektu koji ima za cilj da otvori novu perspektivu cjeloživotnog obrazovanja na sveučilištu. Kao što znate, cjeloživotno obrazovanje je jedna od ključnih riječi na našem sveučilištu već duže vrijeme. Mi smo već nekoliko godina razvijamo pravne okvire za pokretanje programa neformalnog učenja i to već dobro ide. Programi neformalnog učenja se polako integriraju i sa formalnim programima. Projekt se provodi pod pokroviteljstvom Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta te Ministarstva rada i mirovinskog sustava. Pri kraju su javne interne rasprave o stavljanju u pogon pravilnika o izvanformalnom učenju i njegovom priznavanju. To je naravno u potpunosti sa trendovima onoga što radi Europska unija i što rade moderna sveučilišta. S time da jasno u ovom zadnjem segmentu još uvijek postoji jako puno nepoznanica u Hrvatskoj s obzirom na način kako će se primjenjivati nacionalni kvalifikacijski okviri. Tako da i u tome naše sveučilište prednjači u odnosu na ostala sveučilišta. Mislimo da nam je to zadaća i općenito mi smatramo da bi se svi skupa trebali brže kretati. Rektor je naglasio koja je glavna svrha projekta. Da ispitamo i uspostavimo mogućnost novih platformi učenja, a prije svega jasno korištenje IT tehnologija u procesima cjeloživotnog učenja. Riječ je o važnom koraku kao osnivanju Centra za cjeloživotno obrazovanje sveučilišta u Rijeci. Suština zapravo ovog projekta jest napraviti, definirati kolegije i studijske sadržaje koji će se onda isporučivati krajnjim korisnicima u toj takozvanoj online formi, dakle mogućnost da se zapravo ljudi obrazuju, stječu kompetencije, znanja, vještine, ne više, tako kažemo, na onaj tradicionalni način, dakle kroz radionice, seminare ili formalno učenje, nego dakle kroz, kažemo mi, neformalno učenje, dakle cjeloživotno učenje i to online, odnosno takozvano e-učenje. Dosadašnji programi prema starom modelu bili su dostupni malom broju studenata, a cijena je bila visoka, te ih se moglo pratiti samo u određeno vrijeme.
Mi smo kroz godinu dana razvili stvarno kompetencije gdje možemo bilo kakav oblik sadržaja, bilo da li to je jedan profesionalac koji nema iskustva sa predavanjem, može bili nekakav profesionalac koji, profesor koji ima iskustva sa predavanjem, takav sadržaj možemo vrlo kvalitetno i brzo pripremiti za digitalizaciju. Taj proces sliči čak izradi jednog filma gdje se priprema kompletan scenarij, gdje se prati i planira cijeli taj proces snimanja. Zatim smo razvili cijeli proces produkcije, snimanja, audio i vizualne obrade, digitalnih sadržaja, 2D i 3D animacije, koji u konačnici zajedno čini jedan multimedijalni proizvod koji isporučuje krajnjem korisniku stvarno jedno sažeto, kvalitetno obrazovno iskustvo. Razvijena je platforma zahvaljujući kojoj se korisnicima omogućuje da takve programe prate. U srijedu će se u prostoru Građevinskog fakulteta od 10 do 15 sati u organizaciji Riječkog područnog ureda Hrvatskog zavoda za zapošljavanje održati tradicionalni sajam poslova, uvijek sa istim ciljem. Povezivanja izlagača sa tražiteljima, odnosno tražiocima zaposlenja u Primorsko-goranskoj županiji, dakle želimo imati jedno mjesto susreta ponude i potražnje gdje svi oni koji nemaju posao, a žele ga dobiti ili oni koji eventualno žele promijeniti posao i naći nešto bolje, dođu u srijedu na sajam poslova i pokušaju aplicirati sa svojim podacima poslodavcima kojih ove godine usprkos krizi koja vlada imamo zaista jedan impozantan broj. Dakle, po prvi puta imamo 71 izlagača, od kojih onih pravih poslodavaca imamo 47. Zastupljene su sve djelatnosti koje postoje na području Primorsko-goranske županije, od trgovine, turizma i ugostiteljstva do brodogradnje i transporta. Termin održavanja sajma nije slučajno odabran. Vrijeme kada je zapravo najveća potražnja za sezonskim poslovima i kada je namjera poduzeća iz ugostiteljsko-turističke djelatnosti da zapošljavaju ljude u sezoni. Dakle, smatramo da je ovo pravo mjesto i prava prilika da i ljudi koji namjeravaju raditi u sezonskim poslovima dođu na sajam i da će isto tako poduzeća koja zapošljavaju takve radnike moći između najkvalitetnijih životopisa koje će dobiti zabrati one koji im trebaju. Posjetitelje sajma, osim korisnih informacija i kontakata sa potencijalno budućim poslodavcima, očekuje i vrijedna nagradna igra. Izračunali smo da ukupno otprilike 23 tisuće kuna vrijednosti kroz različite obrazovne programe i različite usluge mogu dobiti neki od posjetitelja sajma koji će svoje podatke ubaciti u zato predviđeno mjesto. Samu ideju i organizaciju sajma podržao je i Autotrolej. I to na način da ćemo 5. znači ožujka omogućiti besplatan prijevoz autobusnom linijom broj 8A koja povezuje znači Trg bana Jelačića i sveučilišni kampus, tako da ćemo na taj način znači pridonijeti svim onim osobama koje traže posao, koje žele posjetiti sajam, da vrlo jednostavno i lako i potpuno besplatno dođu do sajma poslova. Iz Riječkog HZZ-a žele pomoći barem jednom dijelu od 20.000 prijavljenih nezaposlenih osoba. Za mnoge od njih to je možda i zadnja šansa za novo zaposlenje. Vrijedi je iskoristiti. Nebo se smilovalo. 31. velika karnevalska povorka prošla je rijekom bez kiše. Kažu mjerodavni da je maškara bilo 10.000. Svijeta oko povorke brojilo se znatno više. Ali uz rekorde i brojke, bitno je da je i ovogodišnja povorka donijela prekrasne maske i 80 alegorijskih kola, od ukupno 117 karnevalskih grupa. Ovogodišnji je karneval bio možda i najpolitičniji od svih dosadašnjih. Vidjeli smo Linića u mnogo varijanti, ali i troglavu političku neman i još mnogo političkih poruka. Konačno angažirani karneval na Korzu. Manje politički angažirani, ali ne manje bučni i razdragani, bili su unatoč upornoj kiši i zvončari u matuljima, na tradicionalnoj smotri zvončara. Duh autohtonosti zračio matuljima, a zvuk zvončarskih zvona rastjerao je sve crne sile, nadamo se. Prava uvertira u suđenje i spaljivanje pusta koja nam slijedi sutra ili pak u srijedu.
Buzetski karneval slovi za najbrojniji karneval u Istri, a stoljetna tradicija još je jednom potvrdila da se sjever Istre slobodno može svrstati uz bok riječkome karnevalu u nešto manjem izdanju. Ulicom druge istarske brigade do Trga Fontana jučer je prodefiliralo više od 1000 najrazličitijih maski iz 9 velikih skupina te brojnih podskupina. Sve naše maškarane skupine imaju svoj ritam dolaska, s obzirom da po tradiciji oni su već u ranim jutarnjim satima krenuli put svojih susjednih sela, obilaziti sela, stolove, šta su im domaćini pripremili, i onda jedan u nizu je i Buzet i mimohod u samom Buzetu koje koordinira turistička zajednica. I mogu reći samo da je prošla godina bila je vrlo inspirativna, da se vidi da su ljudi imali od čega crpiti energiju, snagu, motivaciju za maske koje su ove godine predstavili. Tako da ja nekako uvijek kažem, ne može s maškarama biti slabo. Publika je uistinu imala što vidjeti, bio je tu i sovinski kanon, istarska pršutarna, nije izostala ni gej parada, mafija, cigani, stigao je i Sulejman, kauboji i indijanci, viski bar, maškare iz buja donijele su Daša Krija u Buzet, a pojavio se i Aladin na letećem tepihu. Publika je imala prilike uživati u kreacijama čijim su se osmišljavanjem i izradom buzećani i njihovi susjedi bavili još od nove godine. Odlično. Super je. Što vas je to posebno dojmilo? Tradicija. Lijepo, lijepo, super, super je, super, super. Možda neka grupa da vas se posebno dojmila? Ročani. Baš je lijepo vrijeme, da, baš je lijepo, da. Atmosfera kako vam se čini? Ma lijepo, udobna, lijepa, da, da. Da li inače dođete u Buzet? Da, da. Svake godine. Neke godine u Cerovlje, neke to inače smo tu blizu, iz vrha. Maškarani mimohod ulicama Buzeta u publici je pratio gradonačelnik Siniša Žulić, zadovoljan što im i vrijeme ide na ruku, odnosno što su uspjeli otjerati kišu. Mi ćemo još evo slaviti još 2-3 dana, utorak spaljujemo pusta, srijedu ja se nadam da ću napokon dobiti ključeve grada natrag i onda krenemo u normalu i naravno pripremu za iduću godinu. Teran, teran, teran! Teran, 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 teran! Jedno od obilježja svih gradova koje drže do sebe prepoznatljive su točke okupljanja. Mjesta iznimne specifične težine oko kojih se nađe gradska elita i običan puk u neobaveznom susretu. Jedan od tipičnih primjera takva okupljališta bila je Oštarija put Belega, kultno okupljalište Riječana. Oštarija je u petak zatvorena, tabla je skinuta, Beli je otišao u penziju. Pa ovako, zadnja dva leta mi ni baš kodilo kako rabi, a sam danas iznenađen sa mojim gostima. Ovo su sve moji gosti koji su postali znanci ili prijatelji. I drago mi je da su se odazvali u velikom broju. Drago mi je da su ljudi došli iz Zagreba, iz Slovenije, iz Splita, samo radi druženja koje će trajati par sati. Beli je počeo kao pomorac, pa je onda radio i najteže poslove da bi se ugostiteljstvom počeo baviti prije 20 godina. Ali vrlo brzo opuštena atmosfera njegove oštarije postala je magnet za sve u Rijeci. Postoje lokali gdje čovjek želi doći. Jedan od takvih lokala je sigurno bio put Belega. Ovdje si uvijek moglo doživjeti neki ugođaj, sresti drage prijatelje i da se osjećaš ugodno. Zapravo, kad god sam došao, osjećao sam se kao doma. Sigurno da Rijeci fali i mi svi imamo neke svoje društva u koje se sastajemo. Ja imam moje društvo gdje imam prozivku svake nedelje i ne bi to zamijenio ni za kakav novac. Prije svega da kažem da sam ja danas došao u Rijeku zbog ove fešte, a Belog sam upoznao prije nego sam došao u angažman u HNK Rijeka. Moja kolegica Bruna Bebić i ja smo igrali u predstavi u HKD-u i ona mi je rekla da će me voditi u najbolji restoran u Rijeku i dovela me ovdje, ja tada nisam znao za put Belega i tad sam upoznao Beloga i od tad smo veliki prijatelji i ovo je jedan sentimentalan trenutak i drago mi je da sam ga znao i da sam znao svoje ovo društvo koje se to okuplja jer je to bezbroj prekrasnih ljudi. Na dan zatvaranja bilo je gotovo nemoguće kretati se oštarijom i njenom terasom.
To je za mene bilo jedno kultno mjesto gdje sam se ja poslije fakulteta koji mi je blizu došao tu opustiti. To je bilo lijepo, mi smo se družili ljudi raznih profila, intelektualci visokih stvarno ono kategorija, i biznismeni i pravnici i ono narod radnički, i uvijek je bilo lijepo, bez obzira bili mi orijentirani lijevo, desno i tako dalje, uvijek to bi jedna komunikacija ljudi ovoga kraja, pitoma, kulturna, što se meni kao došljaku, dalmatincu strašno sviđalo. Ja sam tu gušto, ja sam danas tužan jer u stvari gubim jedno mjesto koje mi je bilo vrlo drago. Belog sam znao još dok je crni bija. Šumberac, kad me vidio je problijedio, od onda je beli, od onda drugujemo. Evo, svaka čast jednoj legendi zbilja. Mogu reći da mi je malo žao i teško što odlazi, i nadam se da ćemo se negdje naći u nekim malim mjestima i da će ovdje dalje cvast ono što je bilo. Ali Beli, koji je cijeli dosadašnji radni vijek živio za društvo, ne misli mirovati. Penzioner, neumirovljenik sigurno. Imaću jedan novih sadržaja, rabim jedno 20 ili mjesec dan da pridem na se, opet ću ja nešto izmisliti. Predsjednik Kluba zastupnika nacionalnih manjina Sabora Republike Hrvatske i predsjednik Bošnjačke demokratske stranke Hrvatske Nedžad Hodžić u Puli se zajedno sa svojim suradnicima obratio javnosti. Hodžić je istaknuo kako su oni njegovi suradnici na tužbu izbačenih članova stranke odlučili odgovoriti protutužbom. Mi smo to već napravili, dakle mi smo još podigli kaznenu prijavu protiv Faruka Kurića i grupe ljudi koja se lažno predstavlja, da se radi o lažnom predstavljanju, o lažnom pečatu. Evo, to mi sad imamo i rješenje ministarstva, dakle, koje je odbilo i tu skupštinu, i mi ćemo naravno izraditi našu ideju Bošnjačke demokratske stranke, razvijamo dalje, da zaštitimo sve one ljude koji su to osnivali i koji će se nama priključiti bez ikakvih interesa. Mi smo mala politička stranka, mi ne možemo nikome ponuditi ništa, nikakav ni položaj, ni ovako ni onako mjesto. Dakle, borimo se da damo doprinos da Hrvatska postane jedno normalno, zdravo građansko društvo. Hodžić nadalje misli da je do toga došlo jer određene skupine ljudi koji su pristupili stranci nisu shvatili njene ciljeve, pa je nakon ulaska u Hrvatski parlament pokušala preuzeti vlast i kontrolu nad 300.000 kuna stranačkog novca. Radi se o turističkoj zoni Monte Mulini, u sklopu koje se nalaze relativno nedavno sagrađeni majstrini hoteli sa 5 zvjezdica, Lone i Monte Mulini, ali i oni starijeg datuma, poput Edena i hotela Park. Postojeći detaljni plan uređenja turističke zone Monte Mulini na snazi je od 2007. godine i na osnovu njega tamo je sagrađeno oko 60% objekata koji se tamo nalaze, a obavljene su i neke rekonstrukcije postojećih kapaciteta. U tijeku su međutim izmjene i dopune tog postojećeg plana, koje će se ovog mjeseca naći na dnevnom redu Rovinjskog gradskog vijeća. Te izmjene i dopune donose puno veće promjene u tom prostoru nego li je nova šetnica. Ovim izmjenama i dopunama detaljnog plana uređenja turističke zone Monte Mulini, dakle, omogućava se, dakle, uklanjanje postojećega hotela Park, koji je hotel danas sa 3 zvjezdice, i dakle, uklanjanjem hotela omogućava se izgradnja novoga hotela, hotela sa 4 odnosno 5 zvjezdica. Dosadašnjim planom, dakle, moglo se raditi samo rekonstrukcija odnosno dogradnja. Ovim izmjenama također se omogućava i rekonstrukcija prostora ACI Marine. Prostora ACI Marine, dakle, rekonstrukcija bi se odnosila sa 400 vezova na 200 vezova, dakle, omogućio bi se puno viši standard i omogućilo bi se prevezivanje, odnosno sidrenje više manje brodova, ali većih dimenzija. To znači da će od jedriličarskog kluba Maestral pa do ulaza u park šumu Punta Corrente biti neprekinuta pješačka veza, i to putem dva koridora. Jedan će se protezati između hotela Park i ACI Marine i bit će rezerviran samo za pješake, a drugi će ići kroz samu ACI Marinu. Tuda će moći prolaziti i biciklisti, te interventna vozila.
Izrađivač plana, odnosno izmjena i dopuna DPU-a turističke zone Monte Mulini je arhitektonski studio 3LHD, a investitori su Adris Grupa i ACI Opatija. Nogometaši Rijeke ostali su neporaženi na Kantridi u ovo sezonskoj Max TV prvoj ligi i nakon gostovanja Splita. Igrači Matjaža Keka crvene su put grada pod Marijanom ispratili rezultatom 4-1. U 26. minuti bijeli su poveli, zahvaljujući preciznom udarcu Šarbinija s 20 metara, nakon što Križanac nije dovoljno dobro raščistio situaciju. Vratar gostiju Zagorac bio je na lopti, no ona je ipak završila u mreži. Da Rijeka ne mora strahovati za svoj napadački potencijal usprkos odlasku Leona Benka, dokazuje Andrej Kramarić, još je jednom potvrdio svoju golgetersku kvalitetu, pogotovo u drugom dijelu utakmice. Igrala se 49. minuta kada je Šarbini ubacio, a Kramarić glavom zabio. Prethodno je Zagorac obranio udarac Kramarića, no u nastavku akcije bio je nemoćan. Koliko je Rijeka bila uvjerljiva i dominirala utakmicom, govori i podatak da su Splićani uspjeli tek jednom zatresti domaću mrežu. I to u 51. minuti. Strijelac Roce. Drugim Kramarićevim golom u 77. minuti pobjednik je praktički bio odlučen. U završnici je Split ostao i s igračem manje nakon isključenja vratara Daniela Zagorca. Čuvar mreže crvenih srušio Šarbinija u duelu 1-1 u kaznenom prostoru te je izravno isključen. Najstrožu kaznu realizirao je Ivan Krstanović. Do kraja više nije bilo promjene rezultata, pa je Rijeka došla do 12. prvenstvene pobjede, a Split je doživio 8. poraz. Pa nažalost došao je ranije nego što sam očekivao, najavljivali smo nešto drugo, imali smo pozitivan skor sa Rijekom, međutim i to je nažalost prekinuto na jedan velik poraz. I ono znači također što me zabrinjava, to je u pojedinim fazama utakmice, pogotovo u drugom poluvremenu, znači taj, nazovimo ga, raspad, jel, pogotovo u sredini terena gdje smo nepotrebno na to smanjenje vodstva, znači od 2-1 žurili po to izjednačenje i sigurno da nema razloga, puno razloga za zadovoljstvo. Mislim da smo dobili posve zasluženo, da je bila ovo jedna utakmica karaktera, jedna utakmica pozitivne energije između igrača, jedne kompozicije, jedne komunikacije gdje se stvarno vidjelo da su kao tim željeli do te pobjede koja je bila sigurno teško zarađena jer u 13 dana to je peta utakmica ne, po ovakvom terenu i zato kompliment igračima za kako su istrčali. Opasan je Split, naročito iz prekida, mi smo upozoravali, ali na kraju ja mislim da odigrali a tako kako jedna ekipa koja želi gore u vrh mora odigrati. Evo i prognoze vremena. I sutra se u Rijeci nastavlja oblačno vrijeme sa sunčanim razdobljima i malo kiše tijekom dana. Nešto više u noći. Jutarnja temperatura 7, poslijepodnevna 11 stupnjeva. Puhaće umjerena do jaka bura. U gorju sutra više zimski ugođaj. Izmjenjivat će se kiša i snijeg tijekom čitavog dana. Temperatura će se kretati oko 2 stupnja. Puhaće slab do umjeren sjeveroistočni vjetar. U srijedu će na riječkom području biti više oblaka i kiše. Bure će biti još ujutro, u četvrtak će oblačno s kišom prevladavati ujutro, a kasnije će se vrijeme smiriti. U petak porast temperature poluoblačno sa sunčanim razdobljima, a puhaće ponovo i jaka bura. U Gorskom kotaru će u srijedu kiša prelaziti u snijeg i obratno. Prevladavat će oblačno vrijeme, a slično će se nastaviti i u četvrtak. Tek u petak se očekuje smirivanje vremena. Nadolazeći vikend će u Rijeci definitivno biti u znaku proljeća. Dojam možda malo poremeti bura. U subotu će tako prevladavati suho i sunčano vrijeme, a temperature će biti u porastu. U nedjelju također vedro i suho sa dnevnom temperaturom do 16 stupnjeva. U planinskim krajevima u subotu je u prvom dijelu dana još moguća kiša dok će se kasnije razvedriti, pa će nedjelja biti sunčana i suha, a dnevne će se temperature kretati oko 7 stupnjeva.